Pred nama je nastup Udruge ruskog govornog područja Međimurje Kaljinka Čakovec. Udruga ruskog govornog područja u Međimurju Kaljinka u 2022. godini slavi 15 godina postojanja. Održavaju nastupe diljem Hrvatske i susjednih zemalja, organiziraju kulturno-edukativne događanja, sudjeluju na raznim smotrama folklora, natjecanjima i izložbama. Održavaju tematske glazbene večere, radionice, izložbe, samo je to dio bogate njihove tradicije. Udruga okuplja predstavnike različitih nacionalnosti sa prostora bivšeg Sovjetskog saveza, ali najvažnija vrijednost ljudi su. Oni su ti koji daju svoje duše, svoj talent i svoje vrijeme. Glavni ciljevi udruge su očuvanje ruskog jezika i kulture, prezentacija narodnih običaja i tradicije. Smisao prijateljstva i međusobnog razumijevanja je multikulturalnost koja je temelj na povijesnom zajedništvu slavenskih naroda. Kaljinka je uvijek za očuvanje povijesti i prijateljstva naroda te živopisan primjer solidarnosti ljudi koji imaju zajedničke povijeste i kulturne korijene. Večeras nam se predstavljaju tradicijskom igrom Carstva Šaša.